Proslava dana i krsne slave Republike Srpske obilježena je sa porukama za očuvanje stabilnosti ovog entiteta kao sigurnosti srpskog naroda. Uvijek sa vjerom i nadom da će biti bolje. Naravno, prošla godina je bila godina u kojoj su imali ogromne probleme vezane za poplave koje su nam nanijeli ogromnu štetu, ali Republika Srpska nije potonula. Republika Srpska se drži i Republika Srpska se kreće napred i ono što je najvažnije, uvjereno da će sljedeći rođendan iduće godine dočekati sa značajnim pomacima u razvoju svoje ekonomije. Predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić kao i član predsjedništva Dragan Čović izrazili su nadu da će ne samo Republika Srpska nego cijela BiH krenuti put ekonomske stabilizacije i sigurnosti. Uvjeren sam da je to institucija koja jeste garancija da će srpski narod na ovim prostorima biti stabilan i siguran. Ju treba čuvati, jačati, posebno jačati ekonomski, boljim životom, razvojem. Ja mislim da je jako loše i politički, a vi dobro znate kako je vama mladima, nema posla, teško se živi. To su stvari koje trebamo promijeniti. Ja sam uvjeren da je to zadatak ispred svih nas. Iako su prisustvovali današnjim obilježavanjem, nisu bili zadovoljni u organizaciji porodica poginulih boraca Banja Luka, jer kako ističu nisu zaslužili da se nađu na začelju na svečanoj akademiji organizovane povodom Dana Republike Srpske. Problem je što su oni danas izdvojili da pozovu porodicu sa 3 poginula sina. Nažalost, majka je umrla 21. prošlog mjeseca. Ona nije mogla prisustvovati, nego je došao njen sin sa 2 unuka i onda su ih stavili na 11. red, ali je bio problem što su došli 3, iako su im rekli da dođu 3. Kao trebali im se 2 vratiti. Tužni smo zbog toga. Obilježavanju dana i krsne slave Republike Srpske prisustvovao i patrijarh Srpski Irinej te predstavnici vlade Srbije kao i direktor Kancelarije Srbije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić.